Katarina Meštrović, studentica sam 2. godine diplomskog studija na Fakultetu šumarstva i drvne tehnologije. Trenutačno sam u gradu Joensu u Finskoj na Erasmus Plus stručnoj praksi. Radim u firmi Argonaut kao GIS analitičarka i moj zadatak je obrada liderskih podataka. Najviše sam naučila o primjeni daljinskog istraživanja u šumarstvu i o finskoj kulturi. Ova praksa mi je donijela brojna prijateljstva, vrijedno radno iskustvo i samopouzdanje u pričanju engleskog. Preporučila bi svima koji žele iskusiti život u drugoj državi, primijeniti i proširiti znanje koje su stekli na fakultetu, da iskoriste priliku i prijave se za stručnu praksu ovog tipa.